Dobrodošli u osnovnu školu dr. Ivan Merz. Nakon 2,5 godine izbjeglištva u drugim školama vraćamo se u našu novu obnovljenu školu. I evo, ovim putem bi se htio zahvaliti svima koji su sudjelovali u obnovi škole. Zahvaljujem se gradu Zagrebu na čelu sa gospodinom gradonačelnikom Tomaševićem. Zahvaljujem se gospodinu Korletu koji je stvarno često ovdje dolazio na gradilište i kojega je sve zanimalo oko obnove škole. Zahvaljujem se Gradskom uredu za obrazovanje, sport i mlade. Zahvaljujem se školskom odboru. Zahvaljujem se vijeću roditelja na strpljenju. Posebno se zahvaljujem svim izvođačima koji su sudjelovali na obnovi škole. Projekt je bio vrlo zahtjevan, ali evo, sve smo uspjeli zajedno na koordinacijama riješiti i škola sada izgleda ovako kako izgleda, kao što vidite, prekrasno.